Nakon toga jedno veoma aktuelno pitanje za žene, jer još nismo došli do drugog dersa. Idemo da pređemo ovo što je za žene, pa ćemo onda prijeći ako Bog da. Jeste zapošljavanje ženi. Živimo u vremenu gdje smo odrasli u takvom podneblju, gdje se ta emancipacija toliko, znači, isforsirala da danas i ona mjesta koja mogu normalno da obavljaju muškarci, tu više nema muškaraca, sve su preuzele žene. Onaj, muškarci čuvaju djecu kod kući. U svakom slučaju, islam ne zabranjuje ženi da radi. Ali isto tako, znači, ne smatra pohvalnim da žena radi. Ženino najbolje mjesto jeste njena kuća i ne mora značiti bukvalno njena kuća, ne smije izaći iz kuće, ali odgoj djeci i da se posvijeti svome mužu i da nikada joj šejtan ne priđe da kaže pa tvoja uloga je minorna u odnosu na muža. Njena uloga je veća od uloge muža. Ona je žena i čini pola društva, a pola društva kao djeca moraju proći kroz njeno naručje. Ona je cijelo društvo. Tako da, znači, ženina uloga u kući je najveća uloga. Ali, ako postoje velike potrebe, islamski učenjaci spomenuli 7 ili 8 uvjeta da bi žena mogla da radi. Nažalost, živimo u vremenu kada žene rade bez ikakvih uvjeta. Prva stvar jeste da je posao dozvoljen. To je i za muškarci i za žene. Kao što muškarac ne može raditi u banci na šalteru, tako isto žena ne može raditi u banci na šalteru. I tako dalje, da ne navodim druge primjere. Također, da postoji potreba, da li ženi kao pojedinca ili društva. Dvije situacije su validni uvjeti da žena počne raditi. Nekada je žena razvedena, ima djecu i nema prihoda. Mora se zaposliti. U takvoj situaciji to je potreba. Imamo nekada, kada nam društvo diktira tempo, trebaju nam ginekologi, trebaju nam, znači, profesorice, trebaju nam ženski kadrovi u mnogim nekim smjerovima, tada, znači, društvo diktira tempo da određene žene moraju studirati. To je drugi uvjet. Treći uvjet jeste dozvola, da ima dozvolu ili staratelja ako nije udata, ili staratelja, ili muža ako je udata. Znači, žena ne može reći mužu, osim, govorit ćemo poslije o tome, ja hoću da idem, brat, on kaže, ja ti ne dozvoljam, ona kaže, slušaj, dozvolio, ne dozvolio, ja sutra idem na posao. Tako ne može. Osim ako je prije sklapanja braka rekla, ja se udajem za tebe pod uvjetom da mi dopustiš rati, on kaže, da, radit ćeš. Tada, kada sutra krene na posao, koji je zaustavi, ona kaže, ja imam pravo tražiti razvod braka jer si mi obećao da ću raditi. U svakom slučaju, znači, obaveza je da žena traži dozvolu od svoga oca, staratelja ili od svoga muža, jer njen otac će biti na sudnjem danu pitan za nju i njen muž će biti pitan za nju. Zato je dozvola potrebna. Također jeste da to njeno zapošljenje neće uveliko, a ono hoće sigurno, biti razlogom da će uskratiti određena prava djeci i svome mužu. Jer žena koja 8 sati radi i kada ona dođe otuda cijeli dan se na silu smijala na šalteru, ona kad dođe kući, ona bi volila uzeti muža i baciti ga kroz prozor, da se malo odmori. I normalno taj muž će biti uskraćen, njena djeca će biti uskraćena, njih će čitav život čuvati tamo neka teta, možda teta nije ni muslimanka i tako dalje. Biće u nekom obdaništu gdje se uči i sad, druže Tito, mi ti se kunemo da zato mu u džehennem idemo i tako dalje. Ta njena zapošljenje treba da se svede na minimum u smislu da što više pažnje posveti svome mužu i svojoj djeci. Također, da posao odgovara ženi i njenoj prirodi. Žena ne može konkurisati za vozača kamiona zato što to ne odgovara njenoj prirodi. I mnoge druge poslove koje, nažalost, vidimo da žene obavljaju, da ne govorim kad žena stavi lizalo i kaže policajka, stanite. Ja tada šta bi uradio, samo Allah zna, ali moraš se zaustaviti. Znači, jednostavno, takav je propis. Nakon toga, žena kada ide napolje i na posao, obavezno da bude šerijatski ispravno obučena, o uvjetima hidžaba smo govorili. Onaj posao gdje neće moći šerijatski biti ispravno obučena, nije joj dozvoljeno da prihvati. I na kraju, posao gdje će biti, ne smije da bude od poslova gdje će se ona osamljivati sa muškarcima. Sekretarica, ne znam nija ovo, ne znam nija ono, da se osamljuje sa muškarcem i sa njim sjedi u istoj kancelariji, znači takav posao nije dozvoljeno prihvatiti. Za sve spomenute uvjete postoje
relevantni i validni dokazi, nismo imali vremena da ih spominjemo. U svakom slučaju, to su uvjeti da bi žena mogla da se zaposli. Ako se ispune ovi uvjeti, znači ženi je dozvoljeno, s tim što to opet u svakom slučaju treba svoditi na minimum, ali isto tako, one discipline gdje žena treba da bude ginekolog, tu mora žena da studira, profesorica, učiteljica i određeni, znači, smjerovi gdje žene moraju da budu, tu nema nikakvog, znači, onaj, kako se zove, polemisanja da li žena treba da studira.